Starikovu obalu i tu ispred Vile Vilebita smo simbolično izabrali za predstavljanje naše liste i uvod u ove izbore, naprosto iz razloga jer upravo današnji dan je izabran izvođač radova za nastavak uređenja ovog dijela obale i izgradnje pontonskog valobrana širine 5 metara, dužine 160 metara, koje financira Ministarstvo prometa u ovom trenutku sa 5 miliona kuna i grad Bakar sa 1,5 milijuna kuna. Nastavak realizacije ovog projekta bit će s druge strane obale gdje se trenutno uređuje Pal banj. Mi smo 4 godine prošloga mandata praktički ostvarili sve ono što smo u svom programu i najavljivali. Izgrađena je i športska dvorana osnovne škole Hrelji, nove učionice, igrališta, u svim naseljima izgrađeni i dječji parkovi, izgrađen novi vatrogasni dom, proširen dječji vrtić na Škrljevu. Obećali smo 1000 radnih mjesta, tu smo se malo zeznuli jer ih je otvoreno 1260, više nego što smo obećali, i u ovom trenutku mogu najaviti novih 1000 radnih mjesta i to sa velikom sigurnošću, jer već u ovom trenutku pregovaramo sa preko 10 novih investitora, a u pripremi za izgradnju je 13 novih hala u industrijskoj zoni i velika investicija pod nazivom Gospodarsko srce Hrvatskog primorja, koje se upravo u ovom trenutku realizira i priprema novih 400 tisuća terena u industrijskoj zoni za gospodarstvenike. Ovdje s nama je ministar Oleg Butković, njemu velika zahvala jer u suradnji sa Vladom Republike Hrvatske i njegovim ministarstvom najprije je krenula realizacija izgradnje kružnog toka na Meji, a sad upravo u ovom trenutku gradi se, odnosno radi se kompletna rekonstrukcija ceste od Meje prema Oštrovici, što je za grad Bakar značajno, naprosto iz razloga jer ta prometnica, infrastruktura koja se gore gradi, predstavlja pokretanje poduzetničke zone Lunga na Hreljinu, gdje u viziji imamo preko 15 novih gospodarskih objekata i hala na tom prostoru neposredno u samu zaobilaznicu. Ovdje u Bakru kreće najveći investicijski ciklus u povijesti, izgradnja kolektora, uređaja za pročišćavanje, kanalizacije, oborinske odvodnje u čitavoj dužini Bakra i pored toga mijenja se i kompletna vodovodna instalacija u čitavom gradu. Pored toga pokrećemo ponovo muzej u Bakru, upravo su krenuli radovi na restauraciji palače Marokini, nakon toga kreće postava novoga krovišta, uređuje se park banj i još je u našem programu preko 20 projekata koji su namijenjeni ovdje u Bakru i procijenjena vrijednost svih investicija je blizu 90 milijuna kuna koje namjeravamo uložiti ovdje u sam Bakar u naredne 4 godine, a da bi to mogli ostvariti sve ove prethodne godine smo u sve ovo što smo ostalo radili na našem području pripremali projekte za realizaciju koje je upravo u ovom trenutku praktički i počela i u ovom trenutku preko 15 gradilišta je otvoreno na području grada Bakra. Gradilišta koja život znače od vodovoda i transportnog cjevovoda od Fužine do Zlobina sa vodoopskrbom dva naselja Zlobinsko brdo i Draga i transportnim cjevovodom za Zlobin u kasnijoj fazi povezivanje goranskih izvorišta sa primorskim u radnim nazivom nazvan vodovod Melnice. Vrijednost investicije u ovom trenutku ugovorena preko 11 milijuna kuna i kompletna investicija do sad se financirala sredstvima Hrvatskih voda i cijene za razvoj od strane grada Bakra. Dakle, još je puno toga za ispričati, međutim, ljudi koji su ovdje na listi, oni su, velik dio njih ima iskustvo iz prethodnih saziva gradske vlasti. Sve ovo što smo do sad odradili možemo zahvaliti upravo snagi i jedinstvu koje su nam dali naši građani na prošlim izborima zbog toga što smo imali stabilnu većinu u gradskom vijeću. Mi vjerujemo da će tako biti i dalje. Nova lista je velikim dijelom i pomlađena, tako da sam siguran da će naši sugrađani prepoznati i ovo što smo do sad radili, sva obećanja koje smo ispunili i u svom mandatnom izvješću dostavili svim našim građanima, riječju i slikom prikazali sve ono što smo radili u protekle 4 godine i ovim putem najavili sve ono što će se dalje raditi. Koliko smo bili uspješni ove 4 godine pokazuje činjenica da smo ušli
prije 4 godine u grad Bakar sa proračunom od 65 miliona kuna. U ovom trenutku proračun grada Bakra je 116 miliona kuna i to bez kredita i bez da smo našim sugrađanima uopće dizali niti komunalnu naknadu, vodili prireze ili na bilo koji drugi način opterećivali stanovništvo. Proračun do kraja ove godine će svakako rast, budući da je već sad u ovom trenutku prihod zone veći od 40 miliona kuna, tako da dobit koja će ostvariti industrijska zona u ovoj godini će garantirati realizaciju svih projekata koje sam vam ovdje najavio i ovo o čemu govorim. Evo, pozivam sve naše sugrađane da 16. izađu na birališta, da izaberu listu broj 2 i mene kao kandidata za gradonačelnika. I još jedna od najbitnijih stvari za koje sam ostavio za kraj, da bi mogli realizirati sve ovo, da bi nastavili u sinergiji kao do sada sa Vladom Republike Hrvatske i resornim ministarstvima, neophodno nam je potreban ono što nikada do sada grad Bakar nije imao, potrebna nam je županija i podrška županije. A ovdje s nama je kandidat za župana Primorsko-goranske županije, naš Gari Cappelli. Gari, s kojim smo surađivali čitav niz godina, najprije kao gradonačelnikom Lošinja, kasnije saborskim zastupnikom, i on nam je uvelike pomogao onim prvim mandatima da realiziramo brojne projekte na našem području. Evo, napose i ovu Masarikovu obalu, vi stari se sjećate kako je ona prije toga izgledala. I u ovom trenutku Gari, koji je prošao i ono iskustvo iz Sabora i ministra turizma, evo je naš kandidat za župana Primorsko-goranske županije. Koja je razlika i zašto govorim da trebaju naši sugrađani glasati za Garija? Naprosto je primjer sportske dvorane na Hreljinu. Škola je županijska, u svim općinama i gradovima na području Primorsko-goranske županije županija je financirala izgradnju i škole i županije. Nama u Bakru nije htjela. Mi smo rekli, ako nećete vi, mi ćemo to napraviti. I grad Bakar je 20 miliona kuna vlastitih sredstava uložio u školu na Hreljinu, ispunio i to svoje obećanje. Župan je, kad smo krenuli graditi, rekao, Klari se malo zaigrao, pa nek ide župan gore, vidi tu našu dvoranu na Hreljinu, koliko se dobro Klarić i njegova ekipa zaigrali. Dvoranu smo realizirali, a u narednom mandatu siguran sam da će sa našim Garijem suradnja sa županijem biti daleko veća, a samim tim i puno više i lakše realizirati svi projekti koje planiramo. Evo, ja sam bio možda malo